Da se vratimo priči o Kritu. Sukobi hrišćana i muhamedanaca, osim Porte i Grčke, brinuli su i velike sile, koje su kroz te sukobe prelamale i neke svoje interese. Udovoljavajući zahtjevima velikih sila, Turska je za guvernera Krita imenovala Đorđe Berovića Pašu, koji je poticao od hrišćanske porodice iz Skadra. On je ranije u Turskoj obavljao neke važne dužnosti, bio i knez Somosa. Đorđe Berović Paša umro je u Dubrovniku 1925. godine. Interesantno je napomenuti da je i komandant turske žandarmerije, to jest Bimbaša, u Kaneji na Kritu bio i Mehmet Krnić iz Podgorice. Sve je ovo bilo poznato grčkoj vladi, ali čini se da je odlučujuću ulogu o slanju Tumeleona Vasosa na Krit odigrala odluka velikih sila o slanju Crne Gore u međunarodnu mirovnu misiju na Krit. Oktobra 1896. godine, na prijedlog Rusije, velike sile su odlučile da uloga međunarodne žandarmerije na liniji razdvajanja sukobljenih strana i u cilju održanja reda i mira bude povjerena Crnoj Gori. Knjaz Nikola je to prihvatio, računajući da će taj gest povećati njegov i ugled Crne Gore na međunarodnoj sceni. Zato je crnogorska vlada izabrala odred vojnika koji su činili 72 vojnika, 8 podoficira i 1 oficir. Za komandira je postavljen Mašan B. Božović, rodom iz Pipera, tada kapetan, a za njegovog pomoćnika imenovan je Jovo Bećir, Snjeguša, tada poručnik. Crnogorski vojnici će vršiti službu žandarmerije pod okriljem velikih sila, otprilike nešto kao plavi šljemovi Ujedinjenih nacija danas. Kasnije događaji su pokazali da je odluka o slanju vojnika u međunarodnu mirovnu misiju, prvu takve vrste na svijetu, podigla međunarodni ugled Crne Gore. Uloga njenih vojnika bila je vrlo značajna, iako su se na Kritu zatekli u vrijeme najžešćih borbi u januaru 1897. godine. Koliko je situacija bila složena, najbolje govori svjedočenje jednog crnogorskog vojnika. On navodi da im je kapetan luke, koji je došao da pregleda brod i zaželi dobrodošlicu, rekao: "Svi ste vi osuđeni na smrt čim stupite na skelu." Balkanski narodi rijetko koriste primjere dobre za saradnju, nego pretežno je na sceni sukob malih razlika. Na svu sreću, mi sa Grčkom imamo veoma dobre odnose još od tog starog vremena i od prošlog vijeka, kada su i oni na Crnu Goru gledali kao slobodarsko gnijezdo, do najnovijih dešavanja kada mi u Grčkoj imamo jednog velikog prijatelja i pouzdanog saradnika, što je sada kulminiralo i prvom posjetom grčkog predsjednika Crnoj Gori. Έχετε απόλυτο δίκιο, οι σχέσεις Ελλάδος-Μαυροβουνίου είναι άριστες. Στηρίζονται σε σχέσεις που ανάγονται ακόμη και στους αρχαίους χρόνους. Είμαστε από τις λίγες χώρες και από τις 6 χώρες που είχαμε πρεσβεία την περίοδο που ήταν ανεξάρτητο το Μαυροβούνιο μετά το συνέδριο του Βερολίνου το 1878. Είμαστε μαζί στους Βαλκανικούς πολέμους, στους παγκοσμίους πολέμους. Pod naletima ustanika, Đorđe Berović Paša je 2. februara 1897. napuštio Krit i preko Krfa i Ulcinja stigao u Veneciju. Velike sile su pokušale da smire situaciju proglašenjem autonomije Krita. Međutim, pukovnik Vasos je to odbio, govoreći da na Kritu ne priznaje ničije vlasti nad svojom. Tokom marta 1897. Krit je dobio autonomiju. Pukovnik Vasos je na vijest o izbijanju novog grčko-turskog rata u aprilu 1897. sa svojim trupama napustio ostrvo. Kako je svoju misiju dobro obavio i pomogao ostvarenju vjekovnog sna Krišćana, Tumeleon Vasos kasnije je unaprijeđen u čin generala. Osim toga, isticao se i kao vojni pisac. Kao zaslužni građanin svoje domovine Grčke, umro je u Atini 1929. godine. U to vrijeme pada još jedno veliko priznanje Crnoj Gori. Velike sile su se saglasile da vojvoda Božo Petrović bude proglašen za guvernera Krita. Sa tom odlukom nije se složio kralj Nikola, vjerovatno smatrajući da bi time produžio agoniju Krita i onemogućio pripajanje Grčkoj. Detaljno je o ulozi i značaju crnogorske misije na Kritu pisao profesor Branko Babić u knjizi Kritski odred, objavljenoj 2006. godine. Kako navodi, Crnogorci su bili hvaljeni i uvažavani kako od strane Grka, hrišćana, tako i od Turaka, muhamedanaca, čije pohvale u jednom pismu ističe Mašan Božović, gdje kaže: "Mi smo im, to jest muhamedancima, postali miliji od svakoga, javno govore da su Crnogorci bespristrasni, jednaki i Turcima i hristijanima, a opet, ako što vide, da nikome ne opraštaju.
Grci su ih dočekivali kao zaštitnike i dobrotvore, kličući živio knjaz Nikola, živjela Crna Gora. I stranci, konzuli i paše neće nigdje bez pratnje Crnogoraca, jer smatraju gdje je Crnogorac, osim Boga, niko ništa ne može im učiniti. Na prijedlog ruskog izaslanika, crnogorski vojnici su ostali u mirovnoj misiji na Kritu 2 godine i 50 dana. Dirljiv je bio njihov oproštaj sa tamošnjim stanovništvom marta 1899. godine, znači prije tačno 120 godina. Posredno priznanje za svoju viteški obavljenu ulogu dobili su nešto ranije, prilikom posjete grčkog princa Đorđa ostrvu Kritu u novembru 1898. godine. On je rekao da je zahvalan i on i sav grčki narod za sve ono što su učinjeli i da Krit i njegov narod nikada to ne smiju zaboraviti. U knjizi se prenosi pisanje novosadske zastave o odlasku Crnogoraca sa Krita. Pri ispraćaju Crnogoraca iz Skaneje, Crnogorce su na ulicama presretali građani, govoreći im: "Stani Crnogorče, brate hrišćanine, da još jednom poljubim junačku zastavu koja je omogućila da se i naša slobodno razvija." Dalje se u knjizi navodi da je u ime inostranih konzula italijanski generalni konzul iz Skaneje dostavio Gavru Vukoviću memoar, to jest pismo zahvalnosti i divljenja, za odlično obavljenu prvu međunarodnu misiju hrabrih Crnogoraca i veliku uslugu koju su učinjeli čovječanstvu. Za izvanrednu službu na Kritu ruski car je odlikovao Mašana Božovića ordenom Svetog Stanislava drugog stepena, Jova Bećira ordenom Svete Ane trećeg stepena, a više drugih zlatnom i srebrnom medaljom o vratu ili medaljom za userdije. Knjaz Nikola ih je dočekao na Topolici 6. marta 1899. godine i uz odlikovanje medaljom za revnost svakom pripadniku odreda rekao: "Dobrodošli Crnogorci, moji hrabri sokolovi. Ova moja četa sokolova nije mi manje donijela časti i poznanstva među velesilama, no jedan od najljućih bojeva koje su vodili moji Crnogorci. Ne samo mirovne misije, već naučna, kulturna i prije svega humana dijela vrijedna su svakog junaštva u boju. Zato je važna kultura sjećanja, da nas usmjeri koje vrijednosti njegovati i kojim se pravim stvarima obratiti."